U Alfa Romeo su na najbolji način proslavili svoj 105. rođendan, i to predstavljanjem modela Giulia. Prepoznatljivi po atraktivnom dizajnu, još jednom su ponudili elegantno vozilo sa sportskim srcem. U svojoj najsnažnijoj izvedbi riječ je o trolitrenom motoru od 510 konjskih snaga, s kojim Giulia može pojuriti od 0 do 100 km na sat za manje od 4 sekunde. Nastao na posebno prilagođenoj platformi Maserati Ghiblia, ovaj model uz brojna napredna tehnička rješenja pruža zabavnu i vrlo sigurnu vožnju. Većina tehničkih detalja Alfa Romeo Giulia su poznati, dok za sve ostale detalje treba pričekati i službenu svjetsku promociju ove jeseni na Frankfurtskom autosajmu.